Informacije o natječajnoj dokumentaciji, projektnim prijavama, proceduri vrednovanja i informacije o samoj provedbi projekta ispred Ministarstva poduzetništva i obrta predstavit će vam kolegica Sanja Mudrić-Rešetar, a informacije o kriterijima prihvatljivosti kolegica Jelena Starčević koja će vam se također pridružiti. Dobar dan svima i meni je također drago da vas vidim u ovako velikom broju. Nadam se da ćete dobiti danas odgovore na sva vaša pitanja. Ja sam Sanja Mudrić-Rešetar iz Ministarstva poduzetništva i obrta i danas ću vam zajedno sa kolegicom Jelenom iz Središnje agencije za financiranje i ugovaranje održati prezentaciju vezanu za poziv za dostavu projektnih prijava, povećanje gospodarske aktivnosti i konkurentnosti malih i srednjih poduzeća. Ja ću se truditi da ukratko, jasno i sažeto prođem kroz ove upute za prijavitelja, obrasce i priloge koje smo objavili. Ja vjerujem da ste vi to sve dobro proučili ovih 20-ak dana koliko je to objavljeno na stranicama od strukturnih fondovi HR i da ste došli ovdje sa spremnim svojim pitanjima i da jedva čekate zapravo taj dio. Tako da ne dužimo, idemo proći kroz same upute, odnosno natječajnu dokumentaciju. Dakle, prezentacija je koncipirana na način da na početku prođemo kroz osnovne informacije vezane uz samu projektnu prijavu, znači objavu i zatvaranje natječaja i uz natječajnu dokumentaciju koju zapravo vi trebate pripremiti i nama predati. Zatim ćemo par riječi reći o... Aha, ne čuje se? Dobro, evo. I sad bolje? Evo ovako, ja ću ko Severina sad. Znači podnošenje projektnih prijava, zatim procedura vrednovanja gdje ćemo upisati faze procedura vrednovanja, odnosno kad vaša projektna prijava dođe nama na stol, koliko to traje i koje sve faze mora proći. I proći ćemo par stvari koje su vezane u samu provedbu projekta, to će nam zapravo pobliže kolegica iz Središnje agencije za financiranje i ugovaranje objasniti. Evo, kako bi uopće znali od čega i kako krenuti, programski okvir za korištenje instrumenata kohezijske politike Europske unije 7. i 9. Znači, imamo krovni dokument, to je nacionalni strateški referentni okvir i to je polazna točka za izradu operativnih programa. Ova naša shema dodjele bespovratnih sredstava je zapravo u okviru operativnog programa za regionalnu konkurentnost koji se sastoji od 3 prioriteta. Za nas je bitan drugi prioritet, jačanje konkurentnosti hrvatskog gospodarstva, mjera 2.1, razvoj poslovne klime i konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva. Znači tu se nalazimo mi i to je naša polazna osnova. Da ne duljimo sa tim prvim dijelom, krenimo odmah na naš natječaj. Natječaj je objavljen 23. prosinca 2013. godine, znači prije nekih 20-ak dana, na mrežnim stranicama strukturnih fondovi HR i na stranicama Ministarstva poduzetništva i obrta. Natječaj je otvoren 60 dana, znači završava 21. veljače 2014. Projektne prijave predaju se Ministarstvu poduzetništva i obrta, ulica grada Vukovara 78, sa obaveznom naznakom da se ne otvara prije službenog otvaranja prijava. Vidjet ćemo zašto su vam sve ove stvari bitne zapravo, jer kad budemo došli do onog procesa samog vrednovanja, onih faza kod registracije, administrativne provjere, onda će se takve stvari gledati da li su zadovoljeni svi uvjeti koji su propisani u našim uputama za prijavitelje. Potrebno je predati jedan original i 2 kopije koje su vezane i numerirane na formatu A4, a isto tako projektnu prijavu predajete u elektroničkom formatu, znači na DVD-u ili CD-u koji ima oznaku R. Sve projektne prijave predaju se na hrvatskom jeziku, za razliku od ovih predpristupnih fondova gdje smo pisali sve na engleskom, evo sad imamo prilike sve projektne prijave podnijeti na hrvatskom jeziku. Što se tiče samog broja projektnih prijava, svaki prijavitelj može naravno podnijeti više od jedne projektne prijave. Međutim, njemu može biti dodijeljena samo jedna potpora, što znači da ukoliko ste više projektnih prijava podnijeli i prošli su sve faze evaluacije, vama znači može se ostaviti na odabir koju projektnu prijavu vi zapravo želite provesti, odnosno koji projekt želite provesti i za koji će onda biti donesena odluka o financiranju i kasnije potpisan sami ugovor. U slučaju kad idete na soluciju da više projektnih prijava nam šaljete, onda svaka mora biti poslana zasebno. Što se tiče partnera, partnerske organizacije nisu prihvatljive, što znači da prijavitelji moraju djelovati pojedinačno. I to nam je već par pitanja smo imali zapravo za naša pitanja i odgovori, već se i ti odgovori nalaze na mrežnim stranicama strukturnih fondovi HR. Natječajna dokumentacija, toga ima puno. Ja se nadam da ste se uspjeli snaći, sve pročitati, iščitati, razumjeti.
Znači, prvi korak je zapravo su upute za prijavitelje na nekih 50-ak stranica gdje jasno i sažeto smo napisali tko je prihvatljiv, kakve projektne aktivnosti su prihvatljive, šta treba zadovoljiti, kako zapravo cijeli taj postupak teče. Nakon toga imamo obrasce i prilog. Imamo 7 obrazaca i 13 priloga. Ovi obrasci znači su stvari koje vi zapravo morate popunjavati. Od prijavnog obrasca A, prijavnog obrasca B. Primijetili ste da imamo za 2 grupe projekata različite ove obrasce B, dok su svi ostali dokumenti jednaki, znači samo ovaj prijavni obrazac B je različit za grupu 1, odnosno različit za grupu 2. I tu sad pazite, kad se prijavljujete dakle na grupu 2, tada morate i na pravilnom obrascu, prijavnom obrascu B dio, na pravilnom obrascu svoju projektnu prijavu napisati. Dalje nam je tu proračun aktivnosti, upitnik o uključivanju horizontalnih pitanja u projekt, skupna izjava koju potpisuju prijavitelji, studija izvodljivosti te kontrolna lista za prijavitelje. Znači sve su to neki templeti, znači obrasci koje smo vam dali, koje vi popunjavate i nama šaljete zajedno sa svojom projektnom prijavom. Što se tiče priloga, tu smo stavili nacrte ugovora posebnih i općih dijelova, gdje u samom nazivu smo stavili nacrt, što znači da su podložni u nekom svom manjem dijelu promjenama. Zatim su tu jasno navedeni kriteriji za ove sve faze procesa vrednovanja, znači od registracije preko administrativne provjere, odabira i same prihvatljivosti, detaljna objašnjenja prihvatljivih izdataka, metodologija ocjenjivanja. Znači ako ste primijetili da imamo u 3. fazi gdje je odabir projekata stavljena je tablica sa bodovanjem, znači u prilogu 5 je metodologija ocjenjivanja jasno opisano što i kako se mjeri i što i kako se ocjenjuje. Zatim je tu minimalan sadržaj poslovnog plana gdje pretpostavljamo da vi kao poduzetnici već imate poslovni plan, samo je treba vidjeti da li one stvari koje smo stavili zapravo sadrži vaš poslovni plan. Tako da to nije još jedan dodatni dokument koji vi zapravo radite, nego ono što imate nam šaljete. Zatim su tu postupci javne nabave za subjekte koji nisu obveznici Zakona o javnoj nabavi, plan nabave, zahtjev za plaćanje predujma, zahtjev za nadoknadom sredstava, završno izvješće o provedbi, izvješće nakon provedbe projekta te minimalan sadržaj za obvezujuće pismo namjere banke ukoliko svoje privatno sufinanciranje namjeravate pokriti iz kredita banke. Obrazac za izjavu da privatno financiranje namjeravate pokriti iz vlastitih sredstava nismo stavili obrazac, znači to je slobodno voljom ćete napisati izjavu gdje dajete zapravo, gdje nam kažete zapravo da privatno sufinanciranje namjeravate pokriti iz vlastitih izvora. Dakle, toga ima puno, dosta, ali dobro. Znači, rekli smo da je najosnovniji dokument da su upute za prijavitelje koje kreću od općih temelja i odredbi, zatim zahtjeva koji su vezani uz samu prihvatljivost prijavitelja, projekta te troškova, zatim su to podnošenje projektnih prijava gdje se opisuje što to čini cjelovitu projektnu prijavu i šta je to što morate nam predati, kriteriji za ocjenjivanje i odabir projekta, znači gdje su jasno opisane sve faze koje vaša projektna prijava od dana predaje do donesene odluke o financiranju, odnosno potpisanih ugovora prolazi. I zatim su to odredbe vezane uz provedbu projekta, administrativni zahtjevi te popis samih obrazaca i priloga. Što se tiče pravne osnove, putem programa dodjele državnih potpora za povećanje gospodarske aktivnosti i konkurentnosti malih i srednjih poduzeća definiraju se ciljevi, definiraju se uvjeti i sami postupci za dodjelu državnih potpora koji su namijenjene za povećanje gospodarske aktivnosti te konkurentnosti malih i srednjih poduzeća za samu realizaciju projekta. Ministarstvo poduzetništva i obrta kao provedbeno tijelo razine 1 će dodijeliti državne potpore u smislu članka 107 Ugovora o funkcioniranju Europske unije koji je reguliran uredbom o općem skupnom izuzeću. To je takozvani džiber i na mnogim mjestima zapravo se pojavljuje dakle, ta riječ, to je dakle uredba o općem skupnom izuzeću. Kao što je kolegica Veronika već najavila, potpore će se osigurati za 2 vrste projekata, znači imamo grupu 1, odnosno grupu 2. Grupa 1 je jačanje konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva koji za cilj ima povećanje gospodarske aktivnosti i konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva kroz aktivnosti koje za cilj imaju poboljšanje njihove tehnološke strukture, olakšavanje pristupa financiranju za proizvodna ulaganja te jačanju njihove održivosti i konkurentnosti. Druga grupa vezana je za jačanje konkurentnosti turizma, gdje je cilj pridonijeti održivom razvoju turizma, povećanjem konkurentnosti turističkog sektora. Sad ćemo vidjeti šta iza svega toga stoji, ko su prihvatljivi
prijavitelji koje su prihvatljive aktivnosti. Ukupan iznos koji nam stoji za financiranje, na raspolaganju za financiranje obje grupe je 255 milijuna kuna, gdje indikativni raspored sredstava 50% ide na grupu 1 jačanje konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva, odnosno 50% sredstava na grupu 2 malo i srednje poduzetništvo u turizmu. Ministarstvo poduzetništva i obrta kao provedbeno tijelo razine 1 zadržava pravo preraspodjele sredstava između grupe 1 i grupe 2 u cilju maksimalnog ostvarenja ciljeva i pokazatelja i prioriteta u operativnom programu, kao i bolje apsorpcije samih sredstava. Samo korištenje sredstava iz programa dodjele državnih potpora se vrši na temelju sljedećih članaka uredbe o skupnom izuzeću. Znači, sad ćemo na još sljedećim slajdovima puno vidjeti, odnosno dosta stvari vidjeti vezano za članak 13, članak 26, članak 27 i članak 39 uredbe o općem skupnom izuzeću, gdje je članak 13 vezan za regionalne potpore za ulaganja i zapošljavanja, članak 26 su potpore za savjetodavne usluge u korist malih i srednjih poduzeća, članak 27 je potpora za sudjelovanje malih i srednjih poduzeća na sajmovima i članak 39 su potpore za usavršavanje. Ono što je ovdje važno napomenuti je da se državne potpore koje su vezane za savjetodavne usluge, sudjelovanje na sajmovima te usavršavanje će se odobriti zapravo jedino i zajedno sa potporama iz članka 13, znači to su regionalne potpore za ulaganja i zapošljavanja. Znači ne možemo imati projekt koji ima prihvatljive aktivnosti samo vezane za članke 26, 27 i 39, a da nemamo dio koji je vezan za članak 13, regionalna potpora za ulaganje i zapošljavanje. Što se tiče samog intenziteta potpore, svi zahtjevi za dodjelom bespovratnih sredstava moraju se nalaziti unutar najnižeg i najvišeg iznosa za dodjelu bespovratnih potpora. Najniži iznos bespovratnih sredstava koji se može dodijeliti je 3 milijuna 800 tisuća kuna, dok je najviši iznos bespovratnih sredstava koji se može dodijeliti 26 milijuna kuna. Znači, vaš zahtjev za dodjelu bespovratnih sredstava mora biti u tom rangu između najvišeg i najnižeg zapravo iznosa za koji se može dodijeliti potpora, i to je dio koji će provjeravati Središnja agencija za financiranje i ugovaranje kada bude radila fazu provjere prihvatljivosti, to vam je 4. faza procesa vrednovanja samog. Kad gledamo mjere potpore, odnosno intenzitet, postotak razine intenziteta potpora koji su vezani uz ove navedene članke GBER-a, znači, regionalne potpore za ulaganje i usavršavanje, ovisno da li se radi o srednjem ili malom poduzeću, može biti kod srednjih poduzeća 50% prihvatljivih troškova, dok je kod malih poduzeća to 60% prihvatljivih troškova. Pragovi dodjele bespovratnih sredstava za svaki pojedinačni projekt u ovom dijelu kreće se od 3 milijuna 800 tisuća kuna do 26 milijuna kuna. Potpore za savjetodavne usluge u korist malih i srednjih poduzeća, znači tu je intenzitet potpore jednak i za srednja i za mala poduzeća i iznosi 50% prihvatljivih troškova. Pragovi dodjele bespovratnih potpora po pojedinačnom projektu su maksimalni na 5 milijuna kuna. Potpore za sudjelovanje na sajmovima su također u jednakom intenzitetu i kod srednjih i kod malih poduzeća, iznose 50% prihvatljivih troškova. Prag dodjele bespovratnih sredstava po pojedinačnom projektu je u ovom slučaju 5 milijuna kuna. Te potpore za usavršavanje, gdje ih dijelimo na posebne, odnosno opće obuke, razlikuje se kod srednjih i malih poduzeća. Kod srednjih poduzeća, znači za posebne obuke ona je 35%, odnosno za opće 70%, dok je kod malih poduzeća posebna obuka 45%, odnosno opća do 80%. I ovdje je prag dodjele bespovratnih sredstava po pojedinačnom projektu 5 milijuna kuna. Međutim, ono što treba imati u vidu je da ukupna državna potpora će se odobriti pod uvjetom da je njezin iznos za pojedini projekt između 3 milijuna 826 milijuna. Što to sad znači? Znači, ako vi pripremite projekt koji ima određene grupe aktivnosti iz članka 26, članka 27, odnosno 39, znači imate savjetodavne usluge, nastup na sajmovima, imate obuku, i ako je on u maksimalnom intenzitetu, maksimalnim pragovima od 5 milijuna kuna, znači to je 15 milijuna kuna, vi morate kroz članak 13, znači grupe aktivnosti koje idu kroz regionalne potpore za ulaganje i zapošljavanje, imati još maksimalno 11 milijuna kuna. Tako da ukupan zbroj znači bude 26 milijuna kuna. To je maksimum, znači ne morate imati 11, ali to je maksimum.
Jesam bila jasna ovdje? Možda treba ponoviti, ne? Dobro. Ponoviti. Dakle, vi ne možete prijaviti projekt samo da imate grupe aktivnosti članka 26, 27 i 39. Znači, rekli smo da ne možemo samo dati za savjetodavne usluge, za sajmove i za potpore za usavršavanje. Definitivno tu moramo imati određene grupe aktivnosti koje idu kroz članak 13 regionalne potpore za ulaganje i zapošljavanje. Vaši maksimalni intenzitet, odnosno minimalni maksimalni intenzitet kreće od 3.800.000 kuna kao najniže granice do 26 milijuna kuna kao najviše granice. Međutim, ovdje smo stavili pragove za ovaj članak 26, 27 i 39 na 5 milijuna kuna. Znači, ukoliko imate projekt koji je do maksimuma na ova 3 članka, znači grupe aktivnosti kroz ova 3 članka na maksimumu, to je 15 milijuna kuna. Jel' tako? Da. Mi se nadamo da neće, jel? Znači, to je 15 milijuna kuna. Znači, ona razlika do maksimum od 26 može ići odnosno mora ići kroz članak 13 regionalne potpore za ulaganje i usavršavanje. Znači, to je razlika između 15 i 26 tih 11 milijuna kuna. Razumijete? Dobro. Ok. Idemo dalje. Što se tiče same kumulacije, državna potpora koja će se dodijeliti sukladno programu dodjele državnih potpora neće se zbrajati s drugim državnim potporama ili potporama male vrijednosti, znači de minimis potporama, u bilo kojem obliku i iz bilo kojeg izvora u vezi sa istim opravdanim troškovima projekta. Što se tiče same razdoblja provedbe projekta, ovdje je vrlo bitno napomenuti, jer smo dosta pitanja imali vezano upravo za taj početak provedbe projekta i početak prihvatljivosti izdataka. Znači, razdoblje provedbe projekta može najranije početi na dan predaje projektne prijave. Znači, to je sukladno članku 8 naše uredbe o općem skupnom izuzeću. I ono što je još bitno je da sve projektne aktivnosti, odnosno svi projekti moraju završiti do 31. srpnja 2016. godine. Znači, to je 24 mjeseca od potpisivanja ugovora. Znači, razdoblje započinje danom početka projektnih aktivnosti koje su povezane sa samom provedbom elemenata projekta, a završava s danom zaključenja svih projektnih aktivnosti koje su također povezane s provedbom tih elemenata projekta. Znači, ako smo stavili primjerice da građevinsko, da su izdaci za izdavanje građevinske dozvole prihvatljivi, znači ukoliko vi primjerice do razdoblja prihvatljivosti 18.4. predajete građevinsku dozvolu, a od trenutka predaje prijave do predaje te građevinske dozvole imate određene troškove koje ste imali uz tu građevinsku dozvolu, onda recimo takav trošak može biti prihvatljiv trošak. I to su isto neka pitanja koja su bila, ali odgovori svi se nalazi na našim stranicama www.strukturnifondovi.hr. I sada dolazimo do drugog dijela koji je vezan za samu prihvatljivost koju će provjeravati naša Središnja agencija za financiranje i ugovaranje. Znači, ovdje imamo postavljene određene zahtjeve za prijavitelje gdje navodimo tko može sudjelovati, koga isključujemo, koje projektne aktivnosti se mogu financirati i odnosno koji su to troškovi koji su prihvatljivi, odnosno neprihvatljivi. Kada govorimo o uvjetima za sudjelovanje, kako bi se uvjeti prihvatljivosti ispunili, tada prijavitelj mora biti pravna ili fizička osoba koja je mikro, malo ili srednje poduzeće sukladno definiciji malih i srednjih poduzeća na način kako je utvrđeno u prilogu 1, definicija malih i srednjih poduzeća, uredbe o općim skupnim izuzećima. Ova definicija i ovaj prilog nalazi vam se i u obrascu 5 skupna izjava, tako da ne morate tražiti džiber, znači imate ga i u obrascu 5 skupna izjava, to je prilog 1 gdje se navodi tko su to mala i srednja, mikromala, odnosno srednja poduzeća. Prijavitelji moraju biti registrirani u Republici Hrvatskoj, moraju biti u mogućnosti iskazati dobit nakon oporezivanja, odnosno pozitivno poslovati u 2012. i 2013. godini, te moraju biti registrirani i provoditi aktivnosti prijavljenog projekta u jednom od prihvatljivih sektora koji je naveden u samom pozivu, odnosno uputama za prijavitelje. Kako toga sada ima dosta, pogotovo u grupi 1, jačanje konkurentnosti malih i srednjih poduzetništva, nismo ovdje sve navodili. U turizmu je stvar puno čišća, tamo imamo hoteli i sličan smještaj i 55.1. I ono što nas često isto znate pitati je da li to mora biti glavna vaša djelatnost. Ne mora biti glavna djelatnost, bitno je da ste registrirani za tu djelatnost.
Isto tako moram najaviti da ćemo sredinom tjedna ići u ispravak natječaja gdje ćemo malo restriktivnije postaviti neke uvjete vezane za nacionalnu klasifikaciju djelatnosti u primarnoj proizvodnji. Tako da onda nas pratite negdje u utorak, srijedu, znači sutra ili prekosutra će biti objavljen ispravak uputa za prijavitelj, ispravak poziva gdje zapravo će se navesti još koji sektori zapravo nisu prihvatljivi u toj prvoj grupi prijavitelja. Druga grupa ostaje onako kako je bila, znači hoteli i sličan smještaj. Kriterija za isključenje prijavitelja ima puno. Sad, proći ćemo samo kroz nekih ovako koje smatramo da su onako dosta često ljudi pitali, pa koji smatramo dosta bitnima. Znači, potpora se ne može i neće odobriti poduzetnicima koji su u teškoćama, sukladno također definiciji iz Uredbe o općem skupnom izuzeću. Također tu definiciju imate u obrascu 5, skupna izjava. Mislim da je to jedno prilog 3 ili prilog 4, tako da ne morate tražiti samu uredbu, koji su u postupku predstečajne nagodbe, koji ne mogu prikazati pozitivno poslovanje u 2012. i 2013. godini, koji ne mogu pružiti na uvid račun dobiti gubitka i bilancu stanja, odnosno prijavu poreza na dohodak za 2011., 2012. i 2013. godinu. Dakle, u slučaju da ste 2011. ostvarili gubitak, ali ste ostvarili pozitivno poslovanje za 2012. i 2013. tada ste vi prihvatljiv prijavitelj. Koji naravno nisu ispunili obveze vezane za plaćanje dospjelih poreza, obveza za mirovinsko zdravstveno osiguranje, koji nemaju podmirene obveze prema svojim zaposlenicima, koji su dobili državnu potporu ili potporu male vrijednosti za isti opravdani trošak projekta, koji nemaju niti jednog zaposlenika. Dakle, sve su to neki uvjeti, odnosno kriteriji koji su zapravo relevantni za isključenje prijavitelja iz, ajmo reći, daljnjeg natjecanja. Kad je riječ o učinkovitosti korištenja samih sredstava te o trajanju rezultata projekta, tada je na prijavitelju da pravovremeno provede projekt. Rekli smo da je krajnji rok provedbe projekta 31. srpanj 2016. godine, da osiguraju učinkovitu uporabu sredstava u skladu s načelima ekonomičnosti, djelotvornosti i učinkovitosti, da imaju stabilne i dostatne izvore financiranja, te također da osiguraju trajnost projekta, odnosno 3 godine nakon završetka projekta, da se osigurava primjereno održavanje oprema i sve imovine koja je nabavljena iz projekta, odnosno tijekom samog projekta, održivost aktivnosti i rezultata kako bi se osigurala realizacija zacrtanih ciljeva, odnosno zacrtanih pokazatelja, te da ne dođe do bitne izmjene samih projektnih rezultata uslijed promjene prirode vlasništva, dijela infrastrukture ili prestanka proizvodne aktivnosti. Zašto je sve ovo bitno? Zato što nepridržavanje zahtjevima koji su vezani za trajnost projekta smatrat će se kršenjem ugovora, što može dalje dovesti do povrata dijela sredstava. To nam naravno nikom nije cilj, ni vama ni nama, da imamo puno povrata sredstava. Kad je riječ o drugom, ajmo tako reći, setu prihvatljivosti koji je vezan uz sam projekt, tada su uvjeti prihvatljivosti projekta je da on bude u jednom od prihvatljivih sektora koji je naveden u uputama za prijavitelje, da udovoljava ograničenjima, onom minimalnom i maksimalnom intenzitetu potpore, znači rekli smo minimum 3 milijuna 800, maksimum 26 milijuna, da postoje elementi prihvatljivih grupa aktivnosti, odnosno akcija, vidjet ćemo koje su to grupe aktivnosti na sljedećim slajdovima. Prihvatljivo s obzirom na pravila državne potpore, da se uključuju one aktivnosti koje se ne financiraju iz drugih programa u okviru nacionalnih ili drugih javnih proračuna, da se provode na području Republike Hrvatske uz iznimku međunarodnih sajmova i poslovnih putovanja koji su usko vezani uz samu provedbu projekta, da se za dobivanje projektna prijava, znači za dobivanje državne potpore, da se podnosi prije početka projektnih aktivnosti. Ovo je jako bitan dio. Te da oni projekti koji uključuju građevinsku komponentu, što vjerujemo da će ih biti većina, da imaju pravo građenja na zemljištu, te imaju osigurane valjane dozvole. Trajanje projekta, dakle, ne može biti duže od 24 mjeseca sklapanja ugovora, to vam je znači taj 31. srpanj 2016. godine. Na sljedećim slajdovima smo dakle vam stavili prihvatljive grupe aktivnosti vezano za znači grupu 1 jačanje konkurentnosti malih i srednjih poduzetništva, odnosno grupu 2 malo i srednje poduzetništvo u turizmu. Znači ovdje vezano uz određeni članak
imate i određene grupe aktivnosti koje su vam prihvatljive. Znači, primjerice kod grupe 1, članak 13 regionalne potpore za ulaganje i usavršavanje, prihvatljiva su ulaganje u materijalnu ili nematerijalnu imovinu koja je vezana uz proširenje postojećeg poduzeća, diverzifikaciju poduzeća, proizvodnje poduzeća u nove dodatne proizvode ili temeljita promjena sveukupnog proizvodnog procesa. Zatim su to ulaganje u materijalnu ili nematerijalnu imovinu s ciljem postizanja većeg stupnja zaštite okoliša. Zatim su to ulaganja u materijalnu ili nematerijalnu imovinu vezanu uz mjere uštede energije, kao i ulaganja vezano uz kupnju novih tehnologija, odnosno nove opreme. Potpore za savjetodavne usluge, potpore za sudjelovanje na sajmovima, odnosno potpore za usavršavanje, znači tu su grupe aktivnosti jednake i za prvu grupu, odnosno grupu 1 i grupu 2, i tako da ne moram ponavljati sad na sljedećim slajdovima, znači vrijedi za grupu 1 i grupu 2. Potpore za savjetodavne usluge, dakle, odnose se na vršenje usluga koje su direktno vezane uz projekt od strane vanjskih konzultanata, a koje nije vezano za stalne ili periodične aktivnosti, znači ne odnosi se na neke uobičajene operativne troškove poduzeća, nego je usko vezano uz projekt. Potpore za sudjelovanje poduzeća na sajmovima odnose se na prvo sudjelovanje na međunarodnom sajmu u cilju promicanja novih proizvoda ili poboljšanja proizvoda ili usluga koji su proizvedeni kao rezultat ulaganja uz pomoć dodijeljene potpore. Te potpore za usavršavanje, rekli smo da razlikujemo posebne, odnosno opće obuke, posebno usavršavanje osoblja prijavitelja koje je povezano s projektnim aktivnostima kao što su oprema za korištenje novo uvedenih tehnologija ili rad sa novom opremom, odnosno opća obuka osoblja prijavitelja koja je povezana sa samim ciljevima projekta i doprinosa održivosti tog projekta. Prihvatljive grupe aktivnosti koje su vezane uz grupu 2, kraće nazvano turizam, znači kroz članak 13 to je ulaganje u materijalnu i nematerijalnu imovinu koja je povezana s izgradnjom novih ili modernizaciju, podizanje kategorije, proširenje postojećih hotela s 3 ili više zvjezdica, kao i s njima povezanih objekata koji se odnose na poslovni turizam, rekreativni turizam, sportski turizam, zdravstveni turizam, odnosno odmorišni turizam. Također su to ulaganje u materijalnu i nematerijalnu imovinu koja je povezana s izgradnjom novih ili modernizaciju, podizanje kategorije, proširenje postojećih hotela koji će rezultirati dobivanjem 3 ili više zvjezdice kao i s njima povezanih pomoćnih objekata, te su to ulaganje u materijalnu ili nematerijalnu imovinu s ciljem postizanja većeg stupnja zaštite okoliša. Članci vezani uz savjetodavne usluge, nastupe na sajmovima te potpore za usavršavanje, dakle jednaki su kao i u prvoj grupi, pa to nećemo sada ponavljati. Dolazimo do dijela gdje navodimo neprihvatljive grupe aktivnosti, gdje kaže da će projektne prijave za one grupe aktivnosti koje su započele s radovima na inače prihvatljivoj investiciji prije datuma podnošenja projektne prijave zapravo biti neprihvatljivi. Projektne prijave kojima je za istu investiciju i isti opravdani trošak dodijeljena druga financijska potpora od javnog tijela također nije prihvatljiva. Dalje je neprihvatljiva kupnja, obnova, rekonstrukcija, modernizacija objekata za osobnu uporabu, kupnja, obnova, rekonstrukcija, modernizacija objekata za najam ili za prodaju, investicije koje su namijenjene kupnji ili poboljšanju plovila namijenjeni zabavi, jahti i brodova bez profesionalne posade ili ponuda dnevnih ili dužih krstarenja, kao i kupnja zgrada ili zemljišta. Sve su to znači neprihvatljive akcije i aktivnosti. Kada je riječ o horizontalnim pitanjima, ovdje nam je bitan upitnik o uključivanju horizontalnih pitanja u projekt. Znači, to je obrazac 4 koji ćete ispuniti. Na temelju njega mi ćemo jedan dio u ocjenjivanju koji je vezan uz ove horizontalne pitanja i ocijeniti. Znači, ono što se očekuje da se poduzmu odgovarajući koraci kako bi se spriječila bilo kakva diskriminacija temeljena na spolu, rasnom, etičkom porijeklu, religiji, vjerovanjima, tjelesnim oštećenjima, dobi, spolnoj orijentaciji tijekom različitih faza provedbe projekta, posebice prilikom pristupa istima. Te također projekt, kad osmišljavate, mora biti u skladu s načelima održivog razvoja te uravnoteženog samog regionalnog razvoja. Znači, tijekom postupka vrednovanja projektnih prijava ovaj dio se uzima jednim dijelom u obzir.
I sada dolazimo do trećeg seta prihvatljivosti koji je vezan za prihvatljivost troškova, pa ću to prepustiti kolegici iz Središnje agencije za financiranje i ugovaranje koji su eksperti na ovom području i koji će ovaj dio priče pokriti. Evo, izvoli Jelena. Hvala. Lijep pozdrav svima. Odmah ćemo prijeći na tematiku. Dakle, kao što ste već vidjeli u samome pozivu, prilikom dostave vaših prijava potrebno je dostaviti i prijedlog proračuna. U vašim proračunima potrebno je navesti sve troškove koji će biti potrebni za izvršenje aktivnosti koje ste naveli u vašim projektnim prijavama, te ih je isto tako potrebno dobro opisati i povezati sa tim aktivnostima koje su navedene u prijavi. Prihvatljivi troškovi bit će utemeljeni na stvarno nastalim troškovima, te će se na temelju toga i verificirati. Dakle, bitno je da vaš proračun bude realan i učinkovit, te da svi troškovi koje ste u njemu naveli budu dostatni za izvršenje svih ciljeva vaše projektne prijave i kupnju svih sve potrebne opreme koju ste naveli. Prije samoga sklapanja ugovora, SAFU zadržava mogućnost da vas kontaktira tokom pregleda tih prijava i utvrđivanja prihvatljivosti kako bi se iz samoga proračuna ujedno uklonile matematičke pogreške, nerealni ili neprihvatljivi troškovi. Ono o čemu je bitno voditi računa je da te sve informacije moraju biti dostavljene, jer ukoliko se ne dobije potvrda o njihovoj prihvatljivosti, bit će smatrane neprihvatljivima i izbačene će biti iz proračuna. A u slučaju da se snižavanjem tog iznosa prihvatljivih troškova dođe do situacije da je iznos prihvatljivih sredstava koje vam možemo dodijeliti ispod najnižeg iznosa koji se može dodijeliti unutar ovoga poziva, projekt se neće smatrati prihvatljivim za financiranje. Nakon pregleda svih projektnih prijava, SAFU će dostaviti Ministarstvu poduzetništva izvješće o svakoj projektnoj prijavi. Sve kategorije prihvatljivih troškova detaljno su upisane u ovome pozivu i nalaze se u prilogu 4. Sada ćemo proći one najvažnije odrednice što vaši troškovi moraju zadovoljavati. Dakle, oni moraju biti usklađeni sa zajedničkim nacionalnim pravilima o prihvatljivosti troškova koji se nalaze na stranicama strukturnih fondova te programom dodjele državnih potpora. Naravno, troškovi moraju nastati u okviru projekta koje je odabralo upravljačko tijelo, to jest projekta koji je odabran pod nadležnošću upravljačkog tijela sukladno postavljenim kriterijima. Ono što je jako bitno je da najraniji datum nastanka prvog troška je datum predaje projektne prijave. Nijedan trošak nastao prije tog datuma neće biti prihvatljiv. Naravno, svi troškovi moraju biti direktno povezani sa aktivnostima koje podupire ovaj poziv i koji su neophodni za njegovo provođenje. Zadnji datum do kojeg će se troškovi smatrati prihvatljivi je 31. srpnja 2016. godine. A u ovom periodu koji je prihvatljiv za financiranje i u kojem troškovi mogu nastati, ono što je jako bitno je da se prilikom svih nabava i provođenja tih nabava držite priloga 7 ovoga poziva koji određuje postupke javne nabave za one subjekte koji nisu obveznici Zakona o javnoj nabavi. Kao što sam već spomenula, troškovi moraju biti stvarni, za njih ćete u periodima izvještavanja i implementacije dostavljati račune i druge potvrde o njihovom ostvarenju, te i računovodstvene dokumente koji će to tvrditi. Ovdje je mala greška, dakle sljedeća točka ne odnosi se na nematerijalnu nego na materijalnu imovinu. Materijalna imovina mora ispunjavati sljedeće uvjete, dakle mora se koristiti u poduzeću prijavitelja koji je primio potporu, te mora biti uključena u imovinu tog poduzeća minimalno 3 godine nakon završetka samoga projekta i mora se smatrati imovinom koja se može amortizirati. Naravno da postoji i cijeli popis neprihvatljivih troškova koji je također detaljno naveden u ovome pozivu. Sada ćemo samo kratko proći kroz glavne odrednice. Dakle, ono što će se smatrati neprihvatljivim je kupnja nekretnine, kupnja neizgrađenog zemljišta, amortizacija dugotrajne imovine, ulaganje u kapital ili ulaganje u konsolidacijski zajam, jamstvene fondove, izdatak vezan uz stambene aktivnosti i porez na dodanu vrijednost, naravno, kojeg je moguće povratiti po drugim osnovama, kamate na dugovanje, troškovi vezani uz stavljanje nuklearnih elektrana izvan pogona, nenovčani doprinosi
izdaci vezani za plaće zaposlenih, kupnja rabljene opreme, kupnja vozila, doprinosi koji se vežu uz te plaće, globe, novčane kazne i troškovi sporova, troškovi poslovanja za investicijske projekte, izdaci temeljeni na paušalnim troškovima, gubici uzrokovani fluktuacijom tečajnih listi i provizijama tečaja, isplata neoporezivih bonusa osoblju te bankovne naknade za otvaranje i vođenje računa, pristojbe za financijske transfere i druge naknade, isključivo financijske prirode. Sada smo već došli do drugoga dijela. Ovo je bilo samo ukratko o prihvatljivim troškovima koji će se na temelju dostavljenog proračuna pregledavati u fazi evaluacije. Sve kategorije prihvatljivih troškova stvarno su jako detaljno opisane u samome pozivu i previše bi vremena oduzelo u ovoj radionici da ih pojedinačno navodimo, pa ako imate još nekakva dodatna pitanja, bit će vrijeme za pitanje i odgovore na kraju prezentacije. A sada će ponovno kolegica Sanja nastaviti sa dokumentacijom koju je potrebno dobiti. Evo, hvala Jelena. Evo, brzo je nekako to prošlo. Moj mi se mikrofon ne sviđa. Došli smo do dijela što čini cjelovitu projektnu prijavu. Dakle, obavezna dokumentacija koju je potrebno predati su prijavni obrasci A dio i prijavni obrazac B dio. Prijavni obrazac A dio smo vam stavili uputu gdje se nalazi se na stranici, sad ovdje da ne čitam sve, imate link. Također na stranici Strukturni fondovi HR pod prvim pitanjem i odgovor je upravo ovo pitanje gdje mogu naći obrazac A, pa onda imate odgovor obrazac A, možete naći ovdje, vi kliknite ovdje i počinje vaša priča. Drugi obrazac 2B dio, znači tu morate posebno paziti, ovisno o tipu projekta, da li se prijavljate za grupu 1 ili grupu 2, da odaberete znači dobar obrazac i ispunite da ne bi se dogodilo da u ovoj administrativnoj provjeri zapravo vaš projekt koji je dobar otpadne zato što niste na dobrim obrascima popunili svoju prijavu. Zatim je tu obrazac 3 proračun aktivnosti, upitnik o uključivanju horizontalnih pitanja u projekt je znači obrazac 4 gdje vam postavlja puno pitanja, vi odgovarate sa da, ne, odnosno nije prihvatljivo za vaš projekt. Zatim je tu skupna izjava, obrazac 5. Što se tiče same skupne izjave, ona mora biti potpisana od strane ovlaštene osobe i mora biti s datumom ne starijim od 10 dana prije predaje projektne prijave. Također, ta skupna izjava mora biti ovjerena kod javnog bilježnika. One izjave koje u skupnoj izjavi stoje ne možete mijenjati. Znači ne možete reći ne sviđa mi se to, ne znam, primjerice da nemate pozitivno poslovanje u 12. i 13. pa ćete taj dio izbaciti. Znači skupna izjava kakva u originalu je, takva mora biti. Ono što vi popunjavate u skupnoj izjavi je dio koji je vezan uz povezana društva i popunjavate prilog 2, to je kontrolna lista za male i srednje poduzetnike. Zapravo gdje vi kroz tu kontrolnu listu provjeravate da li ste vi mali ili srednji poduzetnik. Zatim je tu studija izvodljivosti gdje je znači dan obrazac sa svim svojim detaljima šta i kako treba popuniti. Znači ispod svake točke vam je dano objašnjenje kroz rečenicu i dvije šta se očekuje da pod tom točkom bude. Zatim je tu kontrolna lista za prijavitelje gdje su navedeni svi dokumenti koje vi morate imati. Zapravo to je vaša kontrolna lista gdje ćete vi provjeriti da li ste sve napravili, znači staviti tikice da li ste sve priložili, da li ste sve ispunili kako bi vaša projektna prijava bila kompletna. Zatim je tu poslovni plan, rekli smo da smo dali minimalni sadržaj poslovnog plana, gdje očekujemo zapravo da vi već poslovne planove imate, pa da to ne bude još jedan dodatni dokument koji morate raditi, već da one planove koje imate da nam pošaljete, samo usporedite da li one stvari koje smo kroz minimalni sadržaj dali, vaš poslovni plan sadrži, ja vjerujem da sadrži. Zatim su to dvije stvari koje su vezane uz privatno sufinanciranje. Jedna stvar je obvezujuće pismo namjere banke. Ukoliko se vaše privatno sufinanciranje namjerava namiriti iz kredita, odnosno to je izjava prijavitelja da će privatno sufinanciranje namiriti iz vlastitih sredstava i ta izjava mora biti potpisana i pečatirana od strane ovlaštene osobe za zastupanje. Ovdje za vas imamo jednu sretnu vijest koju ćemo nakon sljedećeg slajda vam reći vezano za obvezujuće pismo namjere banke, odnosno izjavu prijavitelja.
Obveznu dokumentaciju još čine izvadak iz sudskog registra ili obrtnog registra, uključujući sve promjene. Zatim su to statut ili izjava o osnivanju, uključujući sve promjene. Zatim su to BON plus, račun dobiti i gubitka, bilanca stanja za 2011., 12. i 13. godinu, GFI pod za 11., 12. i 13. odnosno DOH obrazac za obrtnike 11., 12. i 13. godina. Zatim je tu potvrda Porezne uprave da ste ispunili obveze plaćanja dospjelih poreznih obveza i obveza za mirovinsko i zdravstveno osiguranje, koja ne smije biti starija od 30 dana od datuma predaje projektne prijave. Zatim je tu i RSM obrazac za obrte koji su u sustavu poreza na dohodak. Što se tiče same tehničke pripremljenosti projekata, ovdje nismo išli u nabrajanje sve one silne dokumentacije koje imamo u različitim slučajevima, odnosno ako se radi o adaptaciji postojeće nekretnine, rekonstrukciji postojeće nekretnine, izgradnji nove nekretnine, odnosno izgradnji nekretnine sukladno zakonu koji je stupio, zakonu o gradnji koji je stupio 1.1.2014. na snagu. Znači, sav taj popis dokumentacije koji je potrebno priložiti nalazi se u uputama i obratite pažnju da smo vam neke dokumente stavili mogućnost da samo u PDF formatu nam pošaljete, tako da ne zatrpavate nas sa silnom količinom papira. Što se tiče same nabave opreme, to su tehničke specifikacije, odnosno troškovnici. A sada sretna vijest. Produženje roka, stavili smo vam produženje roka za dostavu određenih dokumenata. Ono što već stoji u uputama je da ukoliko niste u vrijeme podnošenja projektne prijave mogućnosti da nam dostaviti građevinsku dozvolu, potvrdu glavnog projekta, rješenje za građenje, rješenje o uvjetima građenja, rješenje o izvedbenom stanju, znači vi ćete nešto od toga imati, ne morate naravno sve ove dozvole i nećete ni moći imati. Prijavitelju će se dati dodatno vrijeme za dostavu istih u Središnju agenciju za financiranje i ugovaranje do 18. travnja 2014. godine. Znači, ove su nam stvari bitne za tu fazu prihvatljivosti i zato smo vam ostavili taj jedan dodatni još rok koji vam može, mislim, mnogima dobro doći. Isto tako, ako prijavitelj nije u mogućnosti u vrijeme podnošenja prijave ne posjeduju GFI pod za 2013. godinu, odnosno DOH za obrtnike za 2013. godinu, također će se prijavitelju dati dodatno vrijeme za dostavu istog s krajnjim rokom do 18. travnja 2014. godine. I ono što ne stoji u našim uputama, ali će biti uz utorak ili srijedu u našim izmjenama poziva, je da ako prijavitelj u vrijeme podnošenja projektne prijave još nije kompletirao svoju financijsku konstrukciju, tada će dostaviti obvezujuće pismo namjere banke ili izjavu da će privatno sufinanciranje namiriti iz vlastitih sredstava u SAF-u s krajnjim rokom do 18.4.2014. godine. Znači, ovo je novina s obzirom na ono što nam stoji u našim uputama koji su objavljene na web stranici. Znači, izmjene idu sredinom tjedna. Nakon što ste proučili cjelokupnu natječajnu dokumentaciju koje stvarno ima puno, sigurno ima puno pitanja. Sve dodatne informacije koje su vezane u samu prijavu projekta podnose se na adresu provedba@mimpo.hr najkasnije 21 dan prije isteka roka za podnošenje prijave, a to je negdje 31. siječanj 2014. godine, a odgovori će se nalaziti na stranici Strukturni fondovi HR najkasnije 7 dana prije roka za podnošenje prijave, a to je 14. veljače 2014. godine. Mi ne čekamo, pitanja dolaze svaki dan u jako velikim količinama. Mi se trudimo, ima dosta pitanja koje su vrlo slična, pa se trudimo uopćavati pitanja i 2 do 3 puta tjedno objavljivati odgovore na stranici. Znači, ne čekamo da sad skupimo cijeli set pitanja, pa čekamo sad 14. veljače da mi to objavimo, nego kako pitanja stižu, mi ih obrađujemo i objavljujemo na stranici Strukturni fondovi HR. Do sada negdje imamo, ja mislim, obrađeno oko 30, nešto malo manje od 30 pitanja. Ono što je bitno, još napomena, kada nam postavljate pitanje, šaljete na ovu stranicu, potrebno je navesti i referentnu oznaku poziva, to vam je RC.2.1.10, znači treba navesti i referentnu oznaku poziva. I sad kad vi to sve napravite i kad to dođe nama na stol i kad dođe 21. veljače 2014. godine, mi se jako veselimo tom danu, počinje vrednovanje projektnih prijava. Vrednovanje projektnih prijava ide kroz 5 faza, znači od prijema i same registracije projektne prijave, administrativne provjere, odabira projektnih prijava, provjere prihvatljivosti te donošenje same odluke o financiranju.
Kao što vidite da od tih 5 faza, 4 faze radi Ministarstvo poduzetništva i obrta, a jednu fazu koja je vezana za provjeru prihvatljivosti radi Središnja agencija za financiranje i ugovaranje. Znači sve ono što ste čuli od mene, od kolegice Jelene, a vezano je za prihvatljivost prijavitelja, projekta i troškova, gdje odgovor na pitanje može biti da ili ne, znači to radi naša Središnja agencija za financiranje i ugovaranje. Nakon svake faze prijavitelj će biti pismeno obaviješten o stanju njegove prijave, znači ukoliko ste prošli ili niste prošli, značite zbog čega niste prošli, a ako ste prošli, veselite se toj drugoj fazi koja je ispred vas. Samo potpisivanje ugovora ići će u roku od 30 dana od dana donošenja odluke o financiranju. Prva faza i, ajmo reći tako, najlakša možda. To je prijem i registracija projektnih prijava. Tu su određene stvari koje vaša projektna prijava mora proći i tu vjerujemo da stvarno ne bi trebalo biti puno takvih prijava koje ćemo odbaciti. Znači, uvjeti za prijem i registraciju da je omotnica u kojoj se nalaze vaše projektne prijave ili paket, sve zavisi koliko će tih dokumentacije biti, da je ona zatvorena, da su čitko navedeni puni naziv i adresa prijavitelja, da su čitko naznačeni broj i naziv poziva, te broj i naziv grupe za koju se prijavljujete, da piše na omotnici ne otvarati prije službenog otvaranja prijava, te da je zabilježen datum i točno vrijeme za primanje projektne prijave. Znači, to su stvari koje gledamo u toj prvoj fazi, mi vašu prijavu registriramo, unosimo je u MIS i krećemo u drugu fazu. Dakle, ovaj dio procesa vrednovanja, znači, radi Ministarstvo poduzetništva i obrta kojem i prijave podnosite. Druga faza je malkicu kompliciranija i tu će već biti, pretpostavljam, određenih projektnih prijava koji neće zadovoljiti ovaj korak. To je dakle kriterij za administrativnu provjeru. Šta tu gledamo? Dakle, tu gledamo da se projektna prijava odnosi na odgovarajući poziv za dostavu projektnih prijava, odnosno odgovarajuću grupu. Znači, ako radite stvari koje su vezane uz turizam, onda nećete biti u grupi 1, nego ćete biti u grupi 2. Da je projektna prijava podnesena u roku, rekli smo da je to 21. veljače 2014. godine, za taj zadnji dan predaje prijave u uputama su vam jasno upisani procesi i procedure kada dajete osobno, odnosno kada poštom predajete projektnu prijavu. Da je prijava projekta napisana na hrvatskom jeziku latiničnom pismu, da je projektna prijava predana na propisanom mediju i propisanom formatu. Znači, ako smo vas zamolili da vaš idejni projekt bude u PDF formatu, onda očekujemo da će on biti na PDF formatu. Ako smo rekli da primjerice mora biti DVD ili CD sa oznakom R, onda mora to biti DVD sa oznakom R, a ne RV primjerice. Projektna prijava predana je u potrebnom broju primjeraka. Rekli smo da imamo jedan original i 2 kopije. Projektna prijava je ispunjena na ispravnim predlošcima, što znači da primjerice prijavljujete se za grupu 2 turizam, pa ispunjavate obrazac B koji je vezan za grupu 1. Znači, samo je tu taj dio gdje morate biti malo pažljivi jer svi ostali obrasci su zapravo jednaki. Da projektna prijava sadrži sve propisane obrasce, priloge i potrebnu prateću dokumentaciju. Znači, ne možete vi sad predati dio prijave pa za 10 dana predati još malo dokumenata, pa za 10 dana još malo dokumenata. Znači, ono što ste predali do 21. veljače je predano. Znači, nakon 21. veljače ne možemo ništa nadopunjavati. Da je skupna izjava, to je onaj obrazac 5, što smo rekli da je ne smijemo mijenjati, da je datirana, da je pečatirana, da je potpisana od strane ovlaštene osobe, te da je ovjerena kod javnog bilježnika, te da se projekt provodi na području Republike Hrvatske. Tu smo isto rekli ona 2 izuzetka, to su međunarodni sajmovi, odnosno poslovna putovanja koja su usko vezana uz sam projekt. Znači, ni ovo nije faza koju je tako teško proći. Onda dolazimo do treće faze. Treća faza vezana je uz odabir projektnih prijava. Ovdje smo vam naveli samo glavne kriterije i koliko koji kriterij nosi bodova. U uputama imate jasno razrađena pitanja, odnosno stavke koje kroz svaki od ovih kriterija mi ocjenjujemo. Kada uzmete upute, uz upute i ovaj dio koji je vezan za odabir projektnih prijava, obavezno uzmite prilog 5 metodologije ocjenjivanja i onda pratite po svakom kriteriju, po svaka stavka vam je jasno opisana što i kako će se ocjenjivati i kako će se dodjeljivati određeni bodovi. Dakle, ukupno je moguće ostvariti 100 bodova, gdje na relevantnost projekta smo stavili najveći dio, 50 bodova. Procjena rizika projekta nosi 21 bod, stručnost i kapacitet prijavitelja 15, održivost projekta 10, te horizontalna pitanja 4 boda. Ova horizontalna pitanja su vam vezana uz onaj obrazac
obrazac 4 koji sam vam spomenula ranije. Minimumi koji vaše projektne prijave moraju zadovoljiti kako bi išli u idući krug su 25 bodova u kriteriju 1, relevantnost projekta, zatim kod kriterija održivost projekta minimalno 6 bodova, odnosno minimalan ukupan zbroj od 60 bodova je potrebno ostvariti kako bi vaša projektna prijava išla u 4. fazu, a to je provjera prihvatljivosti. Treba tu nešto možda ponoviti ili je dosta, ja mislim da dosta jasno sve piše, da smo dosta jasno sve objasnili, tako da se odmah možete i vi malo procijeniti gdje stojite i gdje bi mogli bodove izgubiti, odnosno gdje bi mogli bodove dobiti. Znači jasno i transparentno navedeni kriterij odabira projektnih prijava. Onda slijedi provjera prihvatljivosti, znači sada vaše projektne prijave i ovu fazu preuzima Središnja agencija za financiranje i ugovaranje. Znači oni su odgovorni za provedbu te faze postupka vrednovanja gdje oni procjenjuju prihvatljivost za same prijavitelje, za projekt, odnosno prihvatljivost za troškove. Odgovori na njihovo pitanje mogu biti da ili ne. Ako je odgovor ne, to nije dobro za vas jer samo one projektne prijave koje zadovolje sve faze, koje zadovolje sve ove kriterije prihvatljivosti, znači i prijavitelja, i troškova, i projekata, mogu biti predložene za financiranje. Što to znači? To znači da vi možete imati sjajan projekt koji ostvaruje primjerice 90 bodova, u 3. fazi ste ostvarili, ali ako je neki odgovor na vaše pitanje ne u fazi prihvatljivosti, takav projekt onda neće biti predložen za financiranje. Znači, pogledajte malo prilog 3, kriteriji, gdje je jasno navedena tablica sa svim pitanjima koji se u ovoj fazi provjere prihvatljivosti ispituju, propituju i trebaju dati pozitivan odgovor. Nakon što smo prošli sve te faze, donosi se odluka o financiranju. Krajnji rok za donošenje odluke o financiranju nam je 30. lipanj 2014. godine i prihvatljive projektne prijave, počevši s one s najvećim brojem bodova, financirat će se do sredstava koji su raspoloženi u financijskoj omotnici. Što se tiče samih prigovora, ukoliko smatrate da ste u nekoj od faza procesa vrednovanja oštećeni, imate pravo uputiti prigovor Ministarstvu poduzetništva i obrta u roku od 8 radnih dana od primitka odluke o svojoj projektnoj prijavi. Znači, nakon što završe sve ove faze, mi ćemo svim prijaviteljima poslati još jedno pismo gdje kažemo gdje su zadovoljili, gdje nisu zadovoljili i da ih pozovemo da se jave naravno na naše iduće natječaje. Nakon što se donese odluka o financiranju, Središnja agencija za financiranje i ugovaranje zajedno sa Ministarstvom poduzetništva i obrta pozvat će prijavitelje da u roku od 30 dana od dana donošenja odluke o financiranju potpišu ugovor. Znači imamo tripartitni ugovor između prijavitelja, Središnje agencije za financiranje i ugovaranje Ministarstva poduzetništva i obrta. Potpisivanje ugovora. Prije potpisivanja ugovora još postoje neke stvari koje nam prijavitelji moraju dostaviti. Znači, Ministarstvo poduzetništva i obrta potrebno je dostaviti ugovor o kreditu ukoliko se privatno financiranje projektne prijave namiruje iz kredita banke. Znači, ukoliko nam to ne možete dostaviti, mi nismo u mogućnosti s vama potpisati ugovor. Zatim je tu izvod s bankovnog računa na kojem su sredstva za privatno sufinanciranje u vrijednosti od 50% proračuna projekta za prvih 12 mjeseci provedbe projekta. Taj izvod mora biti ovjeren od strane banke i to je znači u slučaju kada ste nam dali izjavu da ćete svoje privatno sufinanciranje namiriti iz vlastitih izvora. U slučaju kombiniranog financiranja, kad imate i kredit banke i kad imate vlastita sredstva, tada nam morate dostaviti i ugovor o kreditu i izvod s bankovnog računa na kojem su sredstva za privatno sufinanciranje u vrijednosti od 50% od vrijednosti vlastitog sufinanciranja za prvih 12 mjeseci provedbe projekta koji također mora biti ovjeren od strane banke. Ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava stupa na snagu kada ga zadnja ugovorna strana potpiše. I sada dolazimo do dijela koji je vezan uz samu provedbu projekta, znači u postupke javne nabave, plaćanja, povrata sredstava, reviziju i informiranje i vidljivost. Pa tu sad pozivam kolegicu Jelenu da preuzme. Dakle, postupci javne nabave. Kao što sam ranije spomenula, sve nabave koje ćete raditi u okviru svojih projekata podložne su prilogu 7 za subjekte koji nisu obveznici Zakona o javnoj nabavi.
Pred vama se nalazi tablica i budući da procedura koju ćete izabrati prvenstveno ovisi o iznosu te nabave. Tako za nabave manje od 150.000 kuna možete izravno dodijeliti ugovor i dovoljna vam je samo jedna ponuda. Za sve nabave koje su između 150.000 i 500.000 kuna trebate provesti pregovarački postupak bez prethodne objave. To znači da morate poslati zahtjev na minimalno 3 adrese, dobiti 3 ponude na temelju kojih ćete kasnije vršiti odabir. I za nabave iznad 500.000 kuna i više potrebno je provesti postupak s objavljivanjem obavijesti o javnoj nabavi koja će biti objavljena u Narodnim novinama i u elektroničkom mediju. Navedeni pragovi ove tablice odnose se na procijenjene vrijednosti izražene bez PDV-a koji se ne može povratiti. Što se tiče plaćanja, kao što je već spomenuto, ja mislim da avans je moguće isplatiti i to u maksimalnom iznosu od 30% dodijeljenih sredstava, ali avans je isto tako moguće isplatiti samo u slučaju da ste prethodno dostavili bankovnu garanciju. Daljnja plaćanja vršit će se u skladu sa metodom nadoknade, što znači da će se vama isplate vršiti nakon što ste vi neki trošak već napravili. Ta plaćanja ići će najmanje jednom svaka 3 mjeseca zajedno sa kvartalnim izvještajima koja ćete dostavljati ministarstvu i SAF-u, a iznimno možete dostaviti taj izvještaj i prije ukoliko potrošite više od 500.000 kuna, te sljedeća isplata može doći i ranije od predviđena 3 mjeseca. Na zadnji zahtjev za nadoknadom sredstava moguće je podnijeti najkasnije do 15. listopada 2016. godine, što je 3 mjeseca nakon što zadnji prihvatljivi trošak može nastati. Povrati sredstava, dakle, moguće je da dođe do situacije u kojima se ne potroši puni iznos koji je ugovoren ili da su uočene nekakve nepravilnosti u provedbi. Osnove za pokretanje postupaka povrata sredstava je da upravo odluka o uočenoj nepravilnosti kod već isplaćenih sredstava, vraćanje predujma koji je isplaćen korisniku, a koji se nije potrošio, ili odluka ministarstva i SAF-u o raskidu ugovora i onda se povrat radi ili djelomično ili u cijelosti, ovisno o fazi provedbe i o tome što je napravljeno. Svaki prijavljeni projekt treba imati predviđenu reviziju projekta od neovisnog ovlaštenog revizora i revizorska izvješća također će se dostavljati u SAF-u kao još jedna dodatna potvrda i verifikacija nastalih troškova. Isto tako, svi prijavitelji moraju voditi računa o vidljivosti samoga projekta. Postoji priručnik u vidljivosti u kojem su detaljno opisana sva pravila kojih se mora pridržavati kako bi se osigurala vidljivost samoga projekta i EU sufinanciranja.